Želiš li u igri pobijediti pametnog Huga, moraš slijediti. Ne traži uzalud škrinju s blagom. Nagrađuje Hugo, deserta šlagom. Uključite se u igru i osvojite vrijedne nagrade. Dovoljno je poslati 10 poklopaca Želea Hugo na adresu Žele Hugo, poštanski pretinac 1050, 10001, Zagreb. Neramo se niče i smesti. Hajdemo sada malo jesti. Sve o tebi. Najbolji magazin za djevojke koje traže više. Novi broj u prodaju.